Čanci, evo vidite šta sve Hrvatska može, šta može. Također to su i članovi uprave, gospodin Igor Fazekaš i gospodin Anto Sabljić. Mi? Evo, znači, mi smo ovdje u isto vrijeme na Cvjetnom trgu u Zagrebu, a u jednoj smo prirodnoj šumi, ovo je bogatstvo koje je gospodare Hrvatske šume na području Republike Hrvatske. Hvala vam lijepa što ste danas došli ovdje da s nama obilježite Svjetski dan šuma. Želim čestitati svim hrvatskim šumarima na svemu što čine, a njihove su aktivnosti brojne i važne na očuvanju ovih najvrijednijih naših ekosustava i bioloških resursa. Još jednom ću istaknuti ono što često navodim, a to je duga tradicija potrajnog gospodarenja šumama u Hrvatskoj, po tome je hrvatsko šumarstvo znano diljem Europe i svijeta. Duga preko 250 godina, datira iz 18. stoljeća. Započeta, i to treba reći, možda naglasiti, što nismo do sad u Karlovcu, u okolici Karlovca. Danas ćemo isto tako reći da su šume na gotovo pola hrvatske kopnene površine. Bogati smo šumama, da moramo ih čuvati. Ministarstvo poljoprivrede nastoji doprinijeti naporima hrvatskih šuma koje gospodare sa praktično 3/4 hrvatskih šuma. 3/4 hrvatskih šuma su u državnom vlasništvu, ali isto tako i napore privatnih šumoposjednika na očuvanju ovih najvrijednijih resursa. Podupiremo njihove napore putem sredstava koje osiguravamo iz opće korisnih funkcija šuma. Hrvatska vlada će i dalje podupirati sve njihove napore, osiguravati punu materijalnu i ne samo materijalnu podršku, te još jednom svima želim čestitati. Želim zahvaliti se ovdje danas gospođi ministrici i njenom kolegu, ministru poljoprivrede Grčke, da se pridružili nama ovdje na Cvjetnom trgu u obilježanju Svjetskog dana šuma. Kako smo čuli iz govora ministrice, Hrvatska može biti ponosna što je gospodar jedan od najzdravijih šuma na evropskoj i svjetskoj razini, i danas jasnu poruku sa ovom instalacijom ovdje šaljemo da nam nije glavni cilj gospodarski cilj u šumama, nego cilj da zaštitimo šume, da generacijama iza nas ostavimo ono što su prethodne generacije. Kada moram vam samo kazati ovdje jedan parametar da bude puno jasnije. Znači, ta godina jednog hrasta je 120 do 140 godina. Danas ove male sadnice koje danas ovdje dijelimo iz naših uzgajališta, one će gospodarski biti zrele za 80 do 100 godina. E, tako, na takav način želimo da stanovništvo poimlje šume, i vrlo je bitno, bez obzira što mi imamo jedno bolji ustroja gospodaranje šumama, imamo staru austrijsku školu, što imamo prirodne šume, ali jedan faktor koji je najbitniji u svemu, bez našeg stanovništva kroz stoljeća u svim tim prostorima gdje su šume, ne bi bilo današnjeg rezultata. I mi kroz ovu instalaciju na Cvjetnom trgu želimo da naši građani budu sastavnica svega onog što se kroz stoljeća događalo na području Republike Hrvatske. Vidjeli smo da živimo u izazovnim vremenima. Prošle godine, 19.7. imali smo ogromno nevrijeme sa velikim vjetrolomom, ali evo danas ovdje moram kazati da hrvatske šume vrlo intenzivno znači vraćaju u život šume na tim prostorima. Evo, za manje od godinu dana oko 3,5 miliona novih sadnica je posađeno na tim lokacijama. Isto tako posijane su velike količine sjemena i vjerujemo da ta sanacija koja ide maksimalno brzo
užurbano sa ciljem da dobijemo nove šume na tim prostorom. Vjerujemo da ćemo morati ulagati u nove tehnologije. Inati Miguel Melona, ko je potin je linki Giverniši, sa njim pisim i dimeri sinandesi, metin iz drugog Georgijas, tiš hora sas. Čast mi je zastupati svoju vladu i Helensku republiku na sastanku sa vašom ministricom poljoprivrede. Είναι επίσης τιμή για μένα να βρίσκομαι εδώ και να γιορτάζουμε μαζί, ίσως μία από τις σημαντικότερες εορτές του χρόνου, αυτή των δασών. Također mi je čast i zadovoljstvo što se baš na današnji dan sa vama nalazimo ovdje i slavimo vjerojatno najvažniji dan godine, a to je dan šuma.